Gospođo Kos, što je bila tema razgovora u paviljonu broj 5? Današnja tema je bila Hrvatska banka za obnovu i razvoj, proizvođači, domaći drvoprerađivači i hotelijeri, i na kraju bio upitnik kako surađivati. Da li postoji modalitet da se zajedno eto nešto odradi? A pravi modalitet po vama bi bio? Dijalog. Danas smo počeli razgovarati. Vidjeli smo da kod hotelijera postoji zahtjev. Vidjeli smo da kod drvoprerađivača postoji proizvod, da u banci postoji program, i sad bi to trebalo staviti na jednu hrpu i od toga napraviti savršenstvo. Je li moguće savršenstvo u ovim recesijskim vremenima? Pa ja mislim da će se tek sada zapravo vidjeti, isplivat će zapravo pravi junaci i to će u stvari pokazati da smo mi spremni jedni s drugima raditi, mi hrabri koji ćemo ostati, što vi kažete, u recesiji. Nama je stalno recesija koju smo u proizvodnji. Riječ dvije o ovogodišnjoj manifestaciji. Ovogodišnja furnitura je specijalizirana, inače to peta godina za redom, ali ove godine imamo posebnu priču, to je Hrvatska drvna industrija. Preko 20 tvrtki hrvatskih drvoprerađivača se nalaze na oko 1000 kvadrata izlagačkog prostora uz pomoć Hrvatske gospodarske komore, dakle u novom financijskom dijelu, a sve ostalo, događanja, ove prekrasne štandove i sve ostalo su odradili domaće drvoprerađivačke tvrtke. Cijela ova priča je pod sloganom Drvo je prvo. Što to konkretno znači? Drvo je prvo je projekt kojim želimo potaknuti upotrebu drvnih proizvoda u našoj zemlji. Znamo da je gotovo polovica kopnenog dijela Hrvatske zapravo pod šumom. Šuma je naš prirodni resurs koji se iskorištava planski, i kada mi dobijemo sirovinu, od toga napravimo proizvod, namještaj, podove, parkete, vrata, i to bismo trebali najviše zapravo u Hrvatskoj plasirati. Kao prvo, taj proizvod je zdrav, ekološki je, da se reciklirati, i to je ujedno je i trend u Europi, u razvijenom svijetu. Dakle, drvo je prvo ima zadatak naučiti hrvatske građane da se kupuje drveni proizvod.